Znači ovo je potpuno električan auto. Znači ono što mi radimo jeste car sharing usluga i to će biti prva car sharing usluga u Hrvatskoj koju ćemo lansirati krajem 5. mjeseca u gradu Zagrebu. Našim korisnicima omogućit ćemo vrlo jednostavan pristup vozilu putem vlastitog smartfona. Znači korisnik u 2 klika putem aplikacije može doći do auta, voziti koliko god treba, parkirati gdje god želi na području grada Zagreba i nakon korištenja vozila, odnosno usluge, jednostavno šetati bez obzira na parking, bez obzira na ostale stvari koje imamo kao privatni vlasnici. Sastoji se od 30 manjih gradskih vozila marke VW Up. 10 od njih je potpuno na struju, odnosno potpuno su električna vozila, dok je 20 njih na konvencionalni pogon, odnosno na benzin. To su znači manja gradska vozila koje su vrlo jednostavne za uporabu, vrlo jednostavno je parkirati sa njima i ajmo reći da su nekako najpogodnije za korištenje za vožnju u gradu. Već ste bili govorili o ostavljanju auta da se može ostaviti bilo gdje u gradu. Da li ste riješili parkinge? Dakle, mi smo naravno za naše korisnike riješili parking na području cijelog grada Zagreba. Znači korisnik može na bilo kojem javnom parkirnom mjestu ostaviti vozilo, bez ikakvih obaveza. Koliko ta usluga košta? Znači, sama usluga u biti se obračunava po minuti. Znači, tu cijenu uključeno je sve što možemo imati kao privatni vlasnici vozila. Znači i korištenje vozila, parking, gorivo, osiguranje i održavanje. Korisnicima ćemo ponuditi i mjesečne pretplate kao pakete, prepaid paket i pakete na sat. U prosjeku, znači, korisnika vožnja s ovim autom može izaći 2 kune sa PDV-om, što znači da u biti za neku vožnju 10 minuta plaćate oko 20 kuna. Znači ste rekli da imate i aplikaciju za smartfone? Svakako, znači aplikacija Spin City omogućuje korisnicima da rezerviraju vozila, da u biti lociraju vozila na mapi, da ih rezerviraju ili da ih otključaju, odnosno zaključaju nakon korištenja vozila. Znači vrlo jednostavan pristup vozilu, novo korisničko iskustvo i u biti vrlo inventivna metoda korištenja vozila, odnosno najma auta za vožnju grada.